Ajde, drži, drži. Drago Pavčić, podijelit će medalje. Tako da je drugog mjesta Nina Lava, Hrvatska Zagreba je druga, a treća je Nikol Milić, Klaver 25-97. Glavni će podijeliti nakon medalju, a pobjednica je Veronika Drlečić, Ličevci 25-26. Stjepan Jacik i Madan Evropović, Artur Gakalinić, Pego Radona, podijelit će medalje. Treće mjesto i brončanu medalju osvojio Manuel Janković, Mlado Zagreb 22-95. Samo drži, imaš čistu situaciju, ajde. Medalja za Stjepan Jacik, a Arturski klub Zagreb 22-88. A prvo mjesto, zlatna medalja Prva Zagreba sa novim načiničkim borac koji je pobjeo Hrvatske, postaje Marko Orešković. Marko Zagreb, Ličevci će odjaviti u znaka 22-50. Evo, djecate, slučaj još jedan državni rekord na natjecanju ove sezone. Populist, letnica na 185. Prošao je drugi kilometar na tehničkom stranu. Treće proskok, Šušan Rašić, Vasa Pavlović. Ciljena od ipak prvenja zašto iz letnice.
65. Sada ide 17 metara, Paola Porović, viceprvakina Balkana, članica Tina Mađilica i hrvatska rekordera u dvorani. Vidjet ćemo sada njen prvi pokušaj. Nastavlja se bacanje kugle, skok u list, još 8 krugova za vodeću na 5000 metara, a ide Paola Porović i da malo podrške na srednje rozbog žena. Lijeva zastavica iz Troskog Borović u prvoj seriji. Štefulj sada ovdje 8 krugova za Bukarčić, Štefulj 7 krugova. Troskog u prvoj seriji.
I sada smo došli do trenutka kada će uspjeti onaj posljednji 25 krug posljednjih 200 metara za vodeću Romište Pulje koja sada ima još 200 metara do cilja. Slovo obračava ulazak posljednji krug. Ajde Ana, gaz, gaz! Dva kruga. Šimunović je dva kruga. Vukačić također je dva na trećem mjestu. Paković je dva na četvrtom mjestu, a 100 metara do cilja ima Anašte Pulje koja je približila se polako i dobro gotovo, ali čini se da će to biti drugo vrijeme za rekordna Katarina Vukačić i možemo pozdraviti mjesto pobjednicu na 5000 metara članicu Sjeverne Zagreba Anašte Pulje pobjeđuje 17, 26, 28 ujednačeni kilometri od prvog do posljednjeg, brže od 30 kilometru i to je što Pulje službena prva 17, 26, 29 Silvija Šimunović ulazi u posljednji krug ulaznika. Bravo Silvija, ajmo! Četvrta Katarina Volta, drugo i treće mjesto, četvrta je Van Paković, a počinje treća serija u proskoku. Još dva kruga za Antoniju Žalac. 189, drugi pokušaj, Bruno Hajs, Dino Žinac, Kokolis. U 19.10 finale 60 metara i Silvija Šimunović ulazi u cilj, završava uspjeti na drugom mjestu. Na trećem hrvatska rekordera Katarina Vukačić, ovdje ovaj rekord od prošle godine 17.11. Ivan Paković koja je mlađa iz Uveka 34-godišnje, svoja prva utrka na 5000 metara u dvorani. Dva kruga za Anu Malović, a sada će sudac boriti za posljednji krug Antonije Žalac. Imamo Cilju Šimunović, 18, 17, 71, sve kućne dane 26, Vjerim obje članice Sjevena, Vukačić, 18, 29, Van Marković, 18, 38, Srebrna medalja za crtače do Sjevena i Zagreba, Silvija Šimunović, 18, 17, 71, a prvo mjesto zlatna medalja sa osobnim rekordom Anašte Pulje, Sjeverne Zagreb, 17, 26, 29, evo kako su stvari stavljene u sulu.